na početku da budemo pragmatični. Gospodin akademik Josip Pečarić podijelit će knjige supruzi Darija Kodića, koja će ona onda predati. Imate ovdje, dakle, prvi će knjigu predstavljati gospodin Olujić, diplomiran jurist. Hvala lijepo, izvolite. Dame i gospodo, dobro večer. Predstavljanju knjige Sramotni sud u Hagu akademika Josipa Pečarića odmah se upita što radi matematičar u povjesnici? Što radi Josip Pečarić, akademik razreda za matematiku, profesor i doktor matematičkih znanosti u povjesnici? Pardon, treba li reći možda u historiji, ili možda i istoriji, kako se kaže u Srbiji. Staro je to pitanje koje tuče hrvatsku javnost od 1945. godine, pa nadalje. Što rade nepovjesnici u povjesnici? Danas bi se reklo, neka odlučuje struka. Kada je mason, doktor povijesti, Viktor Novak, napisao svoju knjigu Magna Fraus, veliku laž katoličke crkve, to im je bilo dobro jer je napadalo Hrvat. Kada je Vasilije Krestić, vrlo loš fizičar kažu, odlučio popraviti dojam još lošijom i još gorom, ali uvijek protuhrvatskom povjesnicom, o tome se je moglo drugarski raspravljati. Kada su polupismene ubojice kojima se hrvatska krv na rukama nije još osušila, kao Rade Bulat, Kosta Nač, Simo Dubajić i drugi afirmativno pisali o genocidu nad Hrvatima kao povijesni stručnjaci, i to je bilo podnošljivo. Kada je pravnik dr. Milan Bulajić razvio ciklus, koji sam ja već 1988. godine u Danasu nazvao zlonamjernim galimatijasom, i ukazao na tisuće elementarnih gluposti i tisuće neistina u njegovoj knjizi, Slavko je Goldstein osjetio potrebu organizirati takozvanu izvinjavajuću deputaciju za Beograd, u kojoj je bio Goldstein kao antifašist, Luka Vincetić, katolički župnik iz Trnave, dokazani jugoslavenski patriot, i niz drugih stvorova. Oni su se Bulajiću išli izvinjavati, kako oni kažu, zato što mu Hrvati više nisu poslušni. Kada se je Slavko Goldstein u Americi prikazivao kao profesor, što on je znači i profesor doktor znanosti, iako nije ni srednju školu svršio, onda je to bilo pozitivno, onda je to bilo napredno, pa će bilo i globalno. Nasuprot njima postoje oni koji su iz nepovjesničkih slojeva usudili se zahvatiti u područje povjesnice ili barem koje od pomoćnih povjesnih znanosti. Pokojni je tako pisac Zvonimir Kulundžić bio sve prije nego li je bio ustaša, pa će bio je stari ljevičar, kada je otkrio da je prva tiskara jugoistočne Europe bila u Kosinju u Lici, a ne u Crnoj Gori. Odmah su najskočili službeni i stručni povjesničari, predvođeni Mirjanom Gross, da tome nije tako, da Hrvatska ne može biti kulturna. A pokazalo se i dokazalo da jest.
Kolundžić, dame i gospodo, nije bio povjesnik, Miljana Gros jest. Pravnik Darko Sagrak objavio je svoju kroničarsku i vrijednu knjigu o Zagrebu 1941. do 1945. Prikupio je on desetine i stotine sjajnih fotografija i mnogo ilustrativnih podataka. Smeta li to što on nije povjesnik? Smeta li to u pitanju njegove knjige Pavelićevih govora do 1929. godine? Matematičar u povjesnici, akademik Pečarić. I sada, piše Ivo Bolštajn knjigu koju naziva Holokaust u Zagrebu. To logički, jasno znači da se u Zagrebu, u ovome mjestu, dogodilo ono što Židovi nazivaju Holokaustom. Zatim jasno kaže da to na grčkome znači potpuno spaljen. Logički to znači da su Hrvati baš u Zagrebu potpuno spalili Židove. Ivo Bolštajn svoju knjigu piše zajedno sa ocem Slavkom, iako se ovaj stalno lažno predstavlja kao profesor povijesti, a implicitno i doktor povijesnih znanosti. To mu ne smeta. Samo za ilustraciju navodim neke, a ima stotine načina dokazati stotine laži Ive i Slavka Bolštajna protiv akademika Pečarića. Prvo, zamjeraju mu jer tvrdi da je ponašanje visokih crkvenih krugova katoličke crkve u Hrvatskoj bilo potpuno drukčije, pa je nadbiskup Stepinac dizao glas protiv nacističke i rasističke politike, pomagao i spašavao Židove, tvrdi Pečarić. Drugo, jer je Pečarić rekao da je Himmler 5. svibnja 1943. došao u Zagreb zatražiti preostale Židove, ali su Hrvati tobože tu deportaciju već bili posle obavili, dakle više nije bilo živih Židova u NDH. Vidjeli smo kako se je puštalo nepovjesnike ladati protiv Hrvatske, ali se nepovjesnike i danas ne pušta pisati istinu u prilog Hrvatske. U tome džumbusu, u tome kaosu, u tome neredu pojavljuje se Josip Pečarić. Matematički jasnim razumom, poput onog djeteta koje je prvo viknulo kralj je gol, zavapio je Josip Pečarić razumu i ostacima ostataka ponosa, časti, hrabrosti i poštenja u hrvatskom narodu, kada je pitanje naše povjesnice. Ne zato, kako svi znamo, jer mu je do promaknuća, ne zato što će time Pečarić zadobiti novih časti, ne zato da Pečarić zaradi. On to čini samo zato da što više pomogne hrvatskom narodu i utvrđivanju istine. Tko ga je napao? Koga je to krvnički oklevetao? Po riječima i dijelima, vi ćete ih vrlo lako prepoznati. Matematičar u povjesnici, kako je to sve to učinio? Hvala lijepo. Večeri su svečane i ovdje je naš narodni gustar koji će vam onda, ja se nadam, nemojte vas predugo otimati. Ne, ja nisam se došao nikome svidjeti, ja stvarno mislim da ne treba biti predugo i to jasno kažem, bez obzira što vjerojatno Hrvati su nešto mekši od moje, ja nisam tako mekan, molim dakle nešto kraće, da se ne bi oteglo jer često se to zna pretvoriti i ono što nije dobro za ovaj čoveč. Hvala, izvolite. Pravde suda iz Dehaga.
Dubravko Jučić. Hvala lijepa. Gospođe i gospodo, nije baš po pravilima dobre retorike započeti izlaganje digresijom. Ali dopustite mi ovdje jednu iznimku, ja ću prekršiti ta pravila. Kada ovako brojne u ovoj dvorani čovjek gleda, ostaje u prvi mah zadivljen. Ali kad prođe jedna minuta, onda se zabrine. Među svima vama, kojima sam doista zahvalan što ste večeras ovdje, jer je ovo mislim mjesto gdje moramo biti. Predstavljanje ove knjige je događaj koji nas sve mora zaokupiti, ali pitam se gdje je naša mladost. Svi mi ovdje, koliko god nas ima, mislim barem 90% prelazi onu dobnu granicu koja se može smatrati mladošću. Ali gdje su ti današnji 20-godišnjaci ili 30-godišnjaci? Jesu li oni zaboravili što smo proživjeli? Jesu li oni svjesni vremena koje živimo i znaju li oni uopće što ih u budućnosti čeka ako budu ovako kao do sada pasivno promatrali sve ovo što se okupi? I to me zabrinjava. Lijepo je to što nas imade ovoliko, ali bi još puno ljepše bilo da nas je barem polovina onih mlađih. I ono što bih ja želio apelirati na svakoga od nas, pokušajmo idući put na jednu ovakvu priredbu, na jednu ovakvu svečanost, dovesti svaki barem po jednoga mladoga čovjeka. Ne dogodi li se to da mi uspijemo mladost današnju otrgnuti ispod utjecaja današnje vladajuće ideologije, slobodno se može reći, mi ćemo doživjeti ponovno ono što smo već prošli. Ko zaboravlja svoju prošlost, osuđen je da je ponovno doživi. To nije moje, to je Santajana rekao davno, a to se puno puta već potvrdilo. Evo, to je bila moja uvodna digresija, a sada mi dopustite da pređem na ono što sam zapravo želio reći. Pitanje Haškoga tribunala, to nije novo pitanje. Tema je to o kojoj se u Hrvatskoj raspravlja što javno, što privatno, što službeno, što neslužbeno, već godinama. Počelo se tako u ono doba kada je Haški tribunal činio svoje prve korake i otkrio zapravo svoju pravu namjeru. 1999. godine, 17. veljače, u Hrvatskom državnom saboru vođena je rasprava o suradnji Republike Hrvatske s Haškim sudom i ja sam u toj raspravi sudjelovao. Održao sam jedno izlaganje u granicama onoga vremena koje nam je tada stavilo na raspolaganje. I dopustite mi, ja ću pročitati jedan dio iz fonograma, imam ovdje pisan fonogram toga mog izlaganja. Pročitat ću jedan dio iz tog izlaganja da biste vidjeli koliko je zapravo ta tema danas jednako aktualna, odnosno jednako zaoštrena, odnosno jednako usmjerena koliko je bila i onda. Rekao sam tada otprilike ovo. Hrvatska javnost je s velikim nestrpljenjem očekivala ovu raspravu. Očekivala ju je sa zebnjom i snadom. Ne moram ni reći zašto. Prvi put u povijesti jedno međunarodno tijelo sudi pripadnicima jedne pobjedničke vojske za do sad još uvijek samo pretpostavljene zločine u obrambenoj borbi koju su vodili protiv stranog agresora na njihovu domovinu, kao i protiv domaćih terorista
koji su se pridružili agresoru i kao njegova organizirana peta kolona okupirali dio njihove domovine, provodeći pritom zlostavljanja i mučenja, pljačke, razaranja i protjerivanja starosjedilačkog dijela matičnog, u ovom slučaju hrvatskog naroda, kao i masovna zvjerska umorstva, kakva u Europi poslije Drugog svjetskog rata nisu zapamćena. Po prvi put u povijesti, dakle, Međunarodni sud ad hoc sudi Hrvatima nakon što su obranili svoju domovinu, iako su u početku bili kudikamo slabiji i nepripremljeni za takvu neravnopravnu borbu. Hrvatski narod je zbunjen činjenicom da je ovo suđenje povijesni precedens. Pobjednici su i prije sudili pobjeđenima za njihove zločine, ali da onaj tko je prekriženih ruku promatrao agresiju i zločine i nije ispriječio, a mogao je, pa se dakle po nekim moralnim pojmovima može smatrati i sukrivcem, da taj i takav netko sudi pobjednicima koji su se uspjeli obraniti sami i uglavnom bez ičije djelotvorne vojne ili političke pomoći, a da istodobno amnestira ili traži od Hrvatske da ona amnestira dokazane zločince na drugoj strani, to još nismo vidjeli na ovom bijelom svijetu. Takva suđenja nisu provođena, primjerice, 60. godina poslije Alžirskog oslobodilačkog rata, ni protiv pobjedničkih Alžiraca, ni protiv gubitnika Francuza, iako oni nisu bili nimalo nježni prema Alžircima koji su se tada borili za vlastitu slobodu i samostalnost. Naprotiv, zna se, ili točnije, znaju oni koji su se time zanimali i pratili ta zbivanja, da su tada počinjeni brojni zločini nad Alžircima i ni poslije Vijetnamskog rata, u kom je gubitnička američka vojska primjenjivala zlikovačku metodu po sistemu spaljena zemlje, koju bi bilo lakše izjednačiti s genocidom, i to još na tuđem teritoriju, doživjevši ne samo vojni, nego i moralni poraz, nitko nije bio optužen za ratni zločin, iako ih je bilo svakodnevno i nebrojenih. Kad smo svojedobno čitali o tome, nismo vjerovali komunističkom tisku jugoslavenskom. Mislili smo da laže. Pokazalo se međutim da jugotisak i jest lagao, ali tako što je umanjivao američke zločine u Vijetnamu. Nisu htjeli reći baš svu istinu o svojim financijskim zaštitnicima. Sve je to suviše prozirno, a da bismo se smjeli ponašati kao da to ne primjećujemo i ne razumijemo. Ili, što bi bilo još gore, kao da nas to nemaju neuznemirili. To je samo jedan dio, jedan fragment iz moga tadašnjega izlaganja. I ja ću se sada vratiti na nešto što je ovdje bilo rečeno. Ja sam ovdje spominjao Alžirce i Francuze, taj alžirsko-francuski rat, odnosno alžirski oslobodilački rat tamo 1959-60. A evo ovih dana sam upravo dobio dvije knjige koje svjedoče o tome. General Paul Ossarès, francuski general, napisao je evo ovu knjigu u kojoj govori o mojem svjedočanstvu o alžirskom o torturama u Alžiru, i ovu knjigu francuskoga vojnika Jeana Martena, koji je objavio pisma svojoj obitelji iz Alžira pod naslovom Umiriti, pobiti. To je dakle bila kratka lapidarna naredba koju je francuska vojska u Alžiru dobila tih godina, i po toj naredbi je ona i dobila. Ponavljam opet, ovo što sam rekao ovdje u ovoj raspravi prije 3 godine, nisam dakle rekao na pamet, evo postoje svjedočanstva koje o tome bjelodano kazuju. Danas sam slušao na radiju ujutro i u podne, ne sjećam se više kada, vijest da je u Londonderiju priređena komemoracija u povodu 30-godišnjice jednog krvoprolića koje se desilo 1972. godine, negdje u proljeće, mislim da pamće točno kad je
Građanstvo u Sjevernoj Irskoj pripremilo neke demonstracije protiv engleske neke vladine odluke, a onda je britanska vojska svojim padobranskim jedinicama intervenirala, napala dakle te demonstrante i prouzrokovala 30 što mrtvih, što ranjenih u demokratskoj Velikoj Britaniji, koja inače kaže da se vojska ne smije upotrebljavati za unutarnje političke mrtve. A svi mi znamo i ovih dana što se događa u Sjedinjenim Državama. Ovi afganistanski zarobljenici iz Al-Kaide tretiraju se ne kao ratni zarobljenici, nego se tretiraju kao teroristi koji su izvan zakona i na koje se nikakva međunarodna konvencija ne primjenjuje. Ja vas pitam, što su bili pobunjenici u Hrvatskoj 90. 91. godine? Su oni bili vojska? Čija vojska? Ko je toj vojci dao legitimitet? Za Hrvatsku oni su bili teroristi. Pa ako Sjedinjene Države imaju pravo postupati prema teroristima ovako kako postupaju, isto bi to pravo onda morali imati i mi prema svojim teroristima. Čini mi se da je to nešto sasvim logično i da je to nešto što bismo morali u buduće imati u vidu i primjenjivati. Čini mi se da je već ovo što sam do sada rekao sasvim dovoljno da izvedemo jedan zaključak. Haški sud dokazao je da je njegova jedina intencija provoditi nasilno volju velikih sila i pokoriti mali narod, u ovom slučaju hrvatski, a pokorili hrvatski narod u ovom slučaju, budite sigurni da u toj budućoj eventualnoj globaliziranoj Europi malim narodima se neće pisati dobro. Oni će biti žrtve nasilja velikih sila u svakom trenutku kad velikim silama nešto bude treba. Ne budu li slušali, dobit će po prstima. To je ono kod licet Jovi, no licet Bogu. Ali nama, Hrvatima, u ovom slučaju ne oprostaje ništa drugo nego da vratimo svoju samosvijest, samopouzdanje, onu energiju koju smo pokazivali, pa slobodno se može reći, stoljećima, i onu energiju koja je tako djelotvorno došla do izražaja u Domovinskom ratu. Ne preostaje nam drugo nego da se ponovno okrepimo tom snagom, da se koliko možemo, ne baš suprotstavimo nasilu jer to ne možemo, ali da se svojom samosviješću, svojim ponosom odupremo pokušajima da nas se prisili na nešto što smatramo nečasnim, nepravednim i nepoštenim. Ako ima išta u današnjem svijetu što možemo smatrati nečasnim i nepravednim, to je Haški tribunal organiziran i vođen ovako kako je organiziran i vođen sad. Hvala. Sada ću zamoliti gospodina Dubravka Horvatića, hrvatskog književnika, da on kaže nešto. Štovane dame i gospodo, običaj mi je da na promocijama obično govorim ex abrupto, međutim, pročitavši ovu knjigu i obuzet njome, a navlastito obuzet sudbinama hrvatskih junaka koji se nalaze u Hagu na milost i nemilost prepušteni, odlučio sam napisati jedan tekst koji ću vam pročitati, jer ta knjiga zaslužuje ne samo da se o njoj govori, nego da se i tiskom promiče. Međutim, prije nego što progovorim o samoj knjizi, rekao bih nekoliko riječi o ozračju u kojemu je ta knjiga nastala, o izopačenosti ne samo Haškog suda, nego o izopačenosti onih koji su ga stvorili i onih koji ga podupiju. Na
Nedavno sam u Fokusu pisao o tome kako Republika Hrvatska iz dana u dan sve više sliči Oceani iz romana 1984. Georgea Orwella. Nije mi namjera ponavljati primjere koje sam od nje već iznio u tom smislu, nego ću navesti neke još novije primjere koji nedvojbeno pokazuju da Orwellov predložak nije bilo samo najgore razdoblje SSSR-a, nego da je u tom romanu vizionarski naslutio i totalitarističku Hrvatsku pod vlašću januarske šestorice, danas petorice, valjda da bi sve bilo u znaku zvijezde petokrake. U Orwellovoj Oceani sva vlast je u rukama uže partije, kao što je u današnjoj Hrvatskoj sva vlast u rukama Saveza komunista Jugoslavije, koji se danas krije pod imenima Socijaldemokratske partije i Hrvatske narodne stranke. Njihovi nazivi zorno nam predočuju zloporabu pojmova i riječi kao i u Orwellovoj Oceaniji. Primjerice, u toj državi na rubu vladi Ministarstvo gospodarstva zvalo se Ministarstvo obilja, a Ministarstvo istine bavilo se širenjem dezinformacija, krivotvorenjem povijesti u svrhu vulgarne propagande. Otaci Socijaldemokratske partije i Hrvatske narodne stranke u petokratoj koaliciji, to jest otaci Saveza komunista, mogu se usporediti sa sluganskom širom partijom u Orwellovoj Oceani, a s Orwellovim potpuno obespravljenim prolima mogu se usporediti šutljiva i mlitava hrvatska oporba i čitav hrvatski narod. Unutar Orwellove Oceanije ništa nije nelogično, nego je sve antilogično, baš kao i u Republici Hrvatskoj i u tobožnjoj državi Bosni i Hercegovini. Primjerice, ako ste 30. ožujka 1967. u Saboru Socijalističke Republike Hrvatske napali deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika kao političku diverziju, citiram, zahtijevajući da, citiram, tužilaštvo pokrene krivični postupak protiv odgovornih osoba, završen citat, ako ste 91. sjedili u predsjedničkom SFRJ koje je odobrilo agresiju na Hrvatsku, ako se u travnju 2000. prigodom proslave 100. obljetnice toga društva u njegovim prostorijama neuko i neodgovorno blebetali da ulazimo u Europu gdje neće biti nacionalnih književnosti, vrijeđajući time čitavu hrvatsku kulturu i čitav hrvatski narod, ako ste isto tako neuko i neodgovorno blebetali 6. listopada o hrvatskoj povijesti i o navodnom njezinu krivotvorenju u posljednjem desetljeću, ako ste strancima neovlašteno predali hrvatske državne spise, zašto je Kuen Hedervar 1884. usred sabora zasluženo dobio nogom u stražnicu, ako stalno lajete protiv Domovinskog rata, lažući o njemu, ako uništavate hrvatsku vojsku kao da je to neprijateljska vojska, i ako ste 15. siječnja 2002. izrekli u Hrvatskom saboru maliciozni govor u stilu Washingtonske dvorske lude, dakle, makar na svakom koraku rujete protiv hrvatskoga naroda i hrvatske države, vi i nadalje možete biti predsjednik Republike Hrvatske. Ako pak od 22. prosinca 1971. pa gotovo sve do pobjede demokracije, to jest HDZ-a na izborima u travnju i svibnju 90. ako stalno ste u tom razdoblju progonili sve što je hrvatsko, a od 3. siječnja 2000. nadalje prodajete hrvatsku zemlju i more strancima, kao Ladislav Napuljski prije 6 stoljeća, to jest mijenjate granice bez privole sabora, što je protivno članku 8. Ustava Republike Hrvatske, ako dopuštate da strane multinacionalne kompanije koje su vas i dovele na vlast kupuju pod zašto hrvatsku imovinu, vi i nadalje možete biti predsjednik vlade Republike Hrvatske. Međutim, istini za volju, nije samo globalistička međunarodna zajednica dovela na vlast jugokomuniste koji joj odavno služe, nego su ih na vlast dovele i lakovjernost i zaboravljivost hrvatskoga naroda o kojima je pronicavo pisao još i veliki Ante Starčević. Međutim, jugovlast u Hrvatskoj za opsjednuti prostor, kako Starčević veli, prikazuje se kad ikad i samokritično. Ako neki njezin visoki dužnosnik
pomalo vinjen, okrzne neko vozilo, on više ne može biti gradonačelnik glavnog grada, to više što ne sudjeluje u jugokomunističkoj hajci, odnosno agresiji na domovinski rat, koja se stalno vodi metodama srbijanskih memorandumaša i što se, za razliku od trenutnog predsjednika države druga Mesića i trenutnog predsjednika vlade druga Račana, pridržava Ustava nastojeći pomoći Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Eto, to je glavni Bandićev grijeh, a ne okrznuto vozilo. Još ste više zgriješili ako ste bili pripadnik hrvatskih postrojba koje su branile i oslobodile domovinu. Nećete dobiti radno mjesto, ako ga imate, bit ćete otpušteni. Ako ste invalid, smanjit će vam postupak tak invalidnine, a time smanjiti i dohodak. Da biste dokazali da ste doista invalid, prisiljeni ste donijeti svoju protezu nekom napuhanom ministru obrane ili ministru branitelja, koji nikome ništa ne znači, pa čak ni onima koji su ga doveli na te jasle. A ako ste se pak osobito zamjerili jugoslavenjerama s Pantovčaka i s Markova trga, pogotovo ako smatraju da biste kad tad mogli ustati u obranu demokracije i hrvatstva, pobuniti se protiv, kako bi Tuđman rekao, kozmopolitsko-etatističkih tvorevina, kao što je Balkanija, poslaće vas na robiju, odnosno pred međunarodno kazneno sudište za bivšu Jugoslaviju i Ruandu i Burundi, u Den Hagu, što je zapravo isto. U kolovozu prošle godine jedan je od prirepaka vlasti, inače filmski redatelj i istaknuti liberal, hoteći valjda biti duhovit, dobro metaforički, no zapravo imbecilno izjavio da, citiram, tekst haške optužnice napisao je tvorac Hrvatske države dr. Franjo Tuđman. Istina jest da je HDZ u dobroj vjeri, što više hrvatski lakovjerno, otputio u Haag prve osumnjičenike, nimalo ne sumnjujući u moral toga suda, te pretpostavljajući zato da će se za koji tjedan vratiti svojim domovima. Bio je to, naknadno se pokazalo, posve lakovjeran promašen potez, kao i besmisleni zakon o oprostu, na temelju kojega se danas po Hrvatskoj opet četnikuje, naravno, po zaštitničkom rukom Jugoslavena na vlasti. Međutim, već nakon prvih presuda suda Bordela, kako akademik Josip Pečarić eufemistički naziva hašku pravosudnu kloaku, slati nove osumnjičenike u Haag, što čini treća januarska državna vlast, doista je nemoralno, odnosno nenormalno, izopačeno upravo u smislu Orwellove Oceanije. Još gore, da bi se što poniznije dodvorila svojim gospodarima, ta vlast raspisuje tjeralicu za legendarnim generalom Antom Gotovinom i pokajnički leleće što ga nije uspjela uhititi ili namamiti na lijepak kao generala Rahima Ademija. Najgora njezina efijalska izdajička izopačenost očituje se u činjenici da traži od poražene Jugoslavije, koju favorizira takozvana međunarodna zajednica, dokumente o navodnoj krivici vlastitih državljana kao što je to u slučaju Lora. Zato akademik Josip Pečarić ne progovara u svojoj knjizi Sramotni sud u Haagu samo onim hrvatskim junacima koji su u Haagu proglašeni genocidnim zločincima, nego i onima koje državni terorizam u Hrvatskoj optužuje za genocidnost kao generala Mirka Norca i čitavu gospićku skupinu. Akademik Pečarić ne donosi cjelovitu povijest haških zločina prema hrvatskim rodoljubima i domoljubima. Ovo rodoljubima i domoljubima nije tautologija, nije pleonazam, jer graničanski Hrvat može biti recimo hrvatski rodoljub, ali austrijski domoljub, kao što i Srbin iz Hrvatske može biti srpski rodoljub, a hrvatski domoljub, a bilo je i ima takvih časnih iznimaka. Akademik Pečarić nizom članaka razotkriva ne samo postupke, nego i pozadinu haških suđenja, gdje se primjenjuje stara izreka, hrvatska izreka iz Bosne, Kadija tuži, Kadija sudi. On piše i o upletenosti stranih obavještajnih služba u navodne zločine hrvatskih vojnih zapovjednika. I Blaškić, i Kordić, i Čerkes, i Frunđija nisu osuđeni zato što su počinili zločine, nego zato što su se suprotstavili čudovišnom čedu takozvane međunarodne zajednice, monstruoznoj Jugoslaviji koju je ona skrojila za svoje potrebe, te je bilo svejedno hoće li ta tvorevina biti komunistička
jer nitko od njih i onako neće u njoj živjeti, što je Čerčil otvoreno rekao Meklinu, ili će pak biti Velika Srbija, što je takozvana međunarodna zajednica svesrdno dopuštala, nastojeće je spasiti i paklenim planom Z4. Upravo zato, jer su se svojom borbom oborili i taj plan, Hrvati moraju pod hašku giljotinu. Na osnovi skupa Pečarićevih članaka od početka ožujka 1996. do kraja listopada 2001. poredanih kronologijskim redoslijedom, stječemo predodžbu o kronologiji haškog zločinačkog cirkusa, u kojemu je dobrovoljno statirao i cirkusant klaun broj 1 iz Hrvatske, koji svojom glumljenom... mirnoćom sve više i više sliči na zlostretnog Čaušeskua. I na temelju toga, naravno, tim izdajničkim činom stekao je poziciju koju zauzima. O svim tim upravo orvelovskim antilogičnostima nekompetentnog međunarodnog kaznenog sudišta u Hagu, kao i antilogičnostima prilika u Republici Hrvatskoj, koje danas idu na ruku međunarodnim kriminalcima, koji u Hagu nemoralno i beskrupulozno sude hrvatskim političarima i visokim časnicima, optužujući de facto ponovno čitav hrvatski narod za genocidnost prema već izlizanim i otrcanim jugosrpskim obrascima, dr. Pečarić piše neumoljivom logikom, rašlanjujući i razgoličujući haški zločin. On naravno ne donosi rašlanbe pravosudne naravi, kao dr. Željko Olujić u studiji Haški sud u službi politike, koja u članak generala Slobodana Praljaka Zašto zapadnim zemljama treba sud u Hagu, tvori uvod u knjigu akademika Pečarića. Međutim, akademik Pečarić dragocjenim podacima i njihovom umješnom analizom, kako je već rečeno, znatno pridonosi onome načelu koje nam je navro Ante Starčević. Skidati krinke neprijateljima našima. Upravo skidanjem krinka neprijateljima našima idemo prema punoj rekrutizaciji cijele Hrvatske. Hvala. Poštovane gospođe i gospodo, prije svega želim čestitati autoru na ovoj sjajnoj knjizi, hvala mu na izboru, na časti što mi je dao priliku da budem jedan od promotora ove knjige. Kad se knjiga pogleda, onda ona je zbir čitavog niza tekstova u kojima autor od 1996. godine piše o tematici Haškog tribunala, i ono što mene osobno posebno u ovoj knjizi dojma je spoznaja da u Hrvatskoj ipak ima hrabrih intelektualaca koji ne dvoje ili se ne plaše pisati na način koji počesto odudara od većinskog, od vladajućeg mišljenja, a pogotovo u današnjim vremenima izdati ovakvu knjigu. I ja mislim da je to na neki način i poruka, provokacija, pa izazov drugim hrvatskim intelektualcima da se ohrabre, da imaju uistinu intelektualne građanske hrabrosti izvan ili mimo političkih stranaka progovarati o sudbinski važnim hrvatskim pitanjima. Svakako da uz ekonomska pitanja, uz ekonomske probleme u Hrvatskoj, uz tragične izazove i probleme u Bosni i Hercegovini, da je ovo zasigurno jedna od ključnih strateških izazova hrvatskih, ne samo političara, nego ukupne hrvatske javnosti, i zato ovo ohrabruje, a s druge strane, budući je to ustavljen primjer u hrvatskoj javnosti, otvara se čitav niz pitanja zašto mnogi hrvatski intelektualci šute ovako važnim strateškim izazovima i pitanjima, odnosno
Kako to, dok dio hrvatskih obitelji, njihove žene, djeca, nezasluženo su šikanirani, kažnjeni, kako to da intelektualci koji bi se morali razlikovati od drugih mogu mirno spavati? Kako to da nemaju osjećaj grižnje savjesti, da bi trebali pomoć, progovoriti, otvoriti neka pitanja, neovisno o tome kakav je prevladavajući stav bilo politike, bilo javnosti? I zato ja još jedanput uistinu od srca čestitam akademiku Pečariću da se upustio u pisanje ovih tekstova i u objavljivanje u jednoj knjizi koju vam na početku ovog predstavljanja moje osobno ime preporučujem. Zasigurno ćete naći i teza i činjenica i misli koje zavrijeđuju vašu pažnju. Kad je riječ načelno o pitanju Haškog suda, bio sam među onima koji s ovim pitanjem bave gotovo od dana kada je taj sud ustanovljen i od dana kada smo u Hrvatskom državnom saboru izglasali zakon o suradnji sa Međunarodnim kaznenim sudom. I od prvog dana otvaralo se čitav niz pitanja i dvojbi, teških izazova i za politiku i za političare i za odlučivanje, a i za sučeljavanje sa stvarnošću, napose sa sučeljavanjem sa ljudima, prijateljima koji su izabrani na neki način kao žrtve, odnosno kao osobe preko kojih treba kazniti jednu politiku. A ne kazniti bilo Kordića, bilo Blaškića, bilo Gotovinu. Oni su jednostavno izabrani kao simboli jedne politike i onda preko tih simbola treba kazniti tu politiku. I tu se zapravo otvara čitav niz moralnih, etičkih dvojbi i zapravo to je ono što po meni mora izazvati svakog, ne samo intelektualca, nego svakog čovjeka i pobuniti se i postaviti pitanje da li se u takvim okolnostima može samo slegnuti ramenima i reći pa šta mi tu možemo, to je tako, jer ako nećemo surađivati onda ćemo biti izolirani, onda ćemo biti sankcionirani. Da li se samo tako mirno navečer kad se vratimo svojim obiteljima, svoj djeci, može zaspati i ne razmišljati, a što je sa onom djecom čiji se roditelji, čiji se otac nalazi u Haškom sudu? I kad se kaže kazna od 25 godina, onda ono što je mene strašno pogodilo, što su neki ljudi rekli, pa nije to ni tako strašno, očekivali smo da će dobiti puno više. I naime, teško je ne vidjeti u svemu tome što se događa, ono što zasigurno dijelite svi ovdje prisutni, a to je pitanje koja je stvarna svrha Međunarodnog kaznenog suda. Niko razborit, niko ovdje zasigurno nije protiv toga da se kazni zločin, neovisno o tome tko ga je počinio. To je bio rezon zbog kojega smo prihvatili zakon o suradnji. Jer ne možete biti protiv toga da se kazni svaki zločin, ako se ratni zločin, neovisno u kojim okolnostima i tko ga je počinio. A osobito, ako vjerujete da se međunarodna zajednica, da će se u tim okolnostima ipak voditi opće prihvaćenim načelima pravde i pravičnosti i da će se kazniti krivici, da će se kazniti agresor. I s tom vjerom je prihvaćen zakon o suradnji sa Međunarodnim kaznenim sudom, da bi nakon kraćeg vremena bilo više nego jasno da je to mjesto gdje se ide na izjednačavanje krivnje, gdje se ide na relativiziranje svega onoga što se u Hrvatskoj na ovim prostorima dogodilo, da se nastoji relativizirati ko je agresor, ko je žrtva, nego da se onda pod raznim optužnicama zapravo želi stvoriti slika u ono jednoj koja se sažima u ono jednoj prestrašnoj rečenici koju je rekao aktualni predsjednik Hrvatske, a to je da se na ovim prostorima svi svima treba ispričati. To je na neki način zapravo, ja bih se usudio reći, ono, poruka koja dolazi iz Haškoga suda, a koja je na sličnoj, na vrlo bliskoj frekvenciji s onim što u Hrvatskoj govore najviši predstavnici državne vlasti. S druge strane,
nakon kratkog vremena u radu suda bilo više nego jasno da se tu proteže jedna druga teza, a to je da treba kazniti nacionalističke vođe koje su zavadile narod. I o tome također piše akademik Pečarić. I kad proanalizirate što se dogodilo, onda je to to. Da bi se sve skupa relativiziralo, najlakše je reći da su tu bili neki divljaci, neke nacionalističke vođe koji su zavadili narode, pa kad se te nacionalističke vođe kazni, kad se onda da još nešto kredita i dolara, onda će ljudi zaboraviti što je bilo i vratit će se mir, bratstvo, jedinstvo u nekim novim okolnostima. I zato dodatno se može ustvrditi da se, kad je riječ o Hrvatskoj, u Hagu želi suditi jednoj politici. Ako pažljivo čitate optužnice i protiv Darija Kordića, i protiv Blaškića, i protiv Gotovine, i protiv Ademija, a napose ova optužnica protiv Gotovine, onda vidite zapravo krunske dokaze da je riječ o suđenju jednoj politici. Više nego očito da je ta optužnica zapravo bila pisana za predsjednika Tuđmana i budući je predsjednik umro, prije predsjednika umro je Gojko i trebalo je samo već napisani tekst samo staviti neko ime koje će služiti kao simbol. I to je ono što je strašno, što izabrane osobi ne pruža nikakvu realnu šansu da se obrani. Jer kako se obraniti od apsurdne optužbe? Kako se obraniti od optužbe da je Gotovina pripremao, planirao i proveo etničko čišćenje 150.000 Srba? I tu se sad otvara čitav niz i pravnih, i moralnih, i političkih pitanja, a jedno od njih je što treba činiti država u tim okolnostima? Neovisno tome tko je u toj državi na vlasti. Da li su na vlasti stranke ovog ili onog predznaka, da li na vlasti HDZ ili na vlasti SDP ili bilo kakva druga pojedinačna stranka ili koalicija. Nego načelno se postavlja pitanje. Da li je država dužna štititi svoje građane od šikaniranja bilo koga, a bio to i jedna institucija koja se zove Međunarodni kazneni sud. Po hrvatskom ustavu Hrvatska je država dužna štititi svoje građane od šikaniranja. I onda se tu, govoreći u ovim vremenima prihvaćenim jezikom, postavlja pitanje ljudskih prava. Na koji način Hrvatska država, na primjer, štiti ljudska prava generala Gotovine? Što je Hrvatska država učinila da bi pokazala da neovisno o tome što misli o konkretnom slučaju, da mu omogući onaj status i onaj standard prava koji primjerice je utvrđen u zemljama čija se demokratičnost ničime danas ne može osporiti, kao što je primjerice u Sjedinjenim Američkim Državama. Da li Hrvatska država ima u svojim izvedbenim aktima, zakonima, takva rješenja koja će dati isti standard prava kakva su nekim zapadnoevropskim rješenjima? Ozbiljni pravni stručnjaci koji to pitanje analiziraju tvrde da ne i da ima prostora da se stvari mogu promijeniti, a da to istodobno ne znači prekid suradnje sa Međunarodnim kaznenim sudom. Jer koliko god to bilo bolno ili nepopularno reći, mi nažalost nemamo izbor surađivati ili ne surađivati. Crno-bijelo. Jer bezuvjetna suradnja nas dovodi do onoga čemu smo svjedoci danas. Bezuvjetno ne. Zasigurno bi dovelo do oštrih sankcija protiv Hrvatske, i nakon nekog vremena, nažalost, iz iskustava koje imamo do sada, dobar dio hrvatske javnosti u nekom vremenskom roku ne bi bio zadovoljan takvim položajem Hrvatske. I upravo ta nametnuta teza je poslužila kao izgovor novoj vlasti da prihvati bezuvjetnu suradnju sa Međunarodnim kaznenim sudom, govoreći hrvatskoj javnosti, za razliku od onih antievropljana, ekstremista prije nas, mi ćemo biti Evropljani i moramo prihvatiti upravo takvu bezuvjetnu suradnju. I tu je ta točka na kojoj ja želim posebno nešto reći, naglasiti, da to nije točno. To je lažna dvojba. Postoje rješenja, moguća su rješenja, ali za ta rješenja treba imati i osobne, i građanske, i političke, pa i povijesne hrabrosti i reći postoje rješenja. Jer
Ako se pred hrvatskom državom, ako se pred hrvatskom javnošću nalazi pitanje da li bezuvjetna suradnja sa Hagom, koja u konačnici dovodi do presude da je hrvatska država nastala na zločin. Koje su posljedice tog stava da se ništa ne može napraviti i dođe do presude da je uistinu Gotovina kriv jer da je proveo etničko čišćenje, drugim riječima, da li bi takva presuda bila samo presuda jednom čovjeku? Ili bi to bila presuda hrvatskom narodu, ili bi to bila presuda stvaranja hrvatske države, ili bi to bila hipoteka koja bi nas trebala odvesti u 21. stoljeće i onda se postavlja pitanje kolika je cijena za jedan takav stav. I na tim pitanjima također ova knjiga razmišlja, govori i mislim da bi trebala biti poticaj mnogima drugima da na taj način o tom pitanju govore, otvaraju dvojbe, ali da nude rješenje. Ono što ja smatram da je poruka ove knjige i da je poruka svima nama ovdje prisutnima, tražimo rješenje. Od kratkotrajnih, emocionalnih iskaza bijesa protiv politike sadašnje vladajuće garniture nema nikakove koriste. Moraju se tražiti rješenja, mora se pružiti jasan odgovor koji onda treba hrvatska javnost, ljudi koji to mišljenje dijele, nametnuti vlast. Ako ga vlast u ime razboritosti i argumenata ne želi prihvatiti, onda je jasno da jedino rješenje ostaje promijeniti vlast. Ako se vlast ne može popraviti, onda je treba smijeniti. I nad tim pitanjem ja molim i sve one koji ste došli ovdje, a vidim tu puno lica koji o ovome mogu vrlo kompetentno i stručno govoriti, razmišljajte o tome, tražimo zajedno rješenja, nemojmo čekati da to napravi netko drugi za nas. Nemojmo čekati da to naprave samo političke stranke, bilo kojih predznaka da se radi. Nego to je izazov, to je obveza za svakog hrvatskog intelektualca, svakog hrvatskog čovjeka koji može pomoći u traženju rješenja. A dok se to rješenje ne nađe, ono što svatko od nas može napraviti je iskazati solidarnost sa ljudima koji se sada nalaze u Hagu. Iskazati solidarnost sa njima osobno, pomoći njima osobno koliko se to može, iskazati solidarnost i pomoći njihovoj djeci, suprugama, obiteljima koje se nalaze na jednom tako teškom križnom putu kakav zasigurno nitko od nas ne bi poželio da mu se osobno dogodi. Ali vremena su takova koja nas jednostavno tjeraju da pokažemo svoju solidarnost i ljubav, prijateljstvo prema onima koji su se u takvim prilikama našli. Ja vas molim, iz svega onoga što se dogodilo proteklih godina, utječite na ljude oko sebe. Ja neću govoriti ovdje o konkretnim primjerima jer nije ni mjesto ni vrijeme. Ali znate, samo od velikih riječi ili od galame nema koristi. Moramo to pokazati na djelima. A na djelima možemo pokazati tražeći pravna i politička rješenja i na sve druge načine pomoći onima koji su se našli kao meta, kao žrtva šikane jednog nepravednog suda kakav je sud u Hagu. Hvala vam. Dakle, postoji čitav niz nabrajanja ovdje zašto je međunarodna zajednica sudjelovala u onome što se može smatrati zločin Srba, srpskih četnika u Hrvatskoj i izvana Jugoslavenske narodne armije na Hrvatskoj. Funkcija Haga je vrlo jednostavna i oko njega postoji čitav niz ovih moralnih problema o kojima mi možemo naravno pisati silne knjige. Od silnih moralnih teorija koji se može nabrojiti 50-ak od starih Grka na ovamo, ni po jednoj toj teoriji to nije moralan sud. Ako nije moralan, nije ni pravedan, pa onda nije ni pravičan, pa prema tome nije ni sud. Ali činjenica jeste da on postoji. Evo samo dva pasusa. Koje god zemlje uključili u pojam međunarodna zajednica ili posebno u pojam Europska zajednica, jasno je da takav projekt izgradnje zajedništva vrlo skup i da je u njega uloženo puno energije i novca. Da li i morala, to naravno je upitno.
da bi se smjelo dopustiti oštrije moralno propitivanje njegove eksportne politike u bivšoj Jugoslaviji. Projekt bi mogao postati upitan, mogao bi izgubiti nešto od svoje propagandne uvjerljivosti. I zbog toga krivci ne mogu biti u Europi, krivci za ono što se dogodilo moraju biti na Balkanu. I svi moraju biti krivi podjednako. Mi za njihove balkanske finese nemamo smisla, kažu oni. Tamo neki nacionalisti zavadili su narode, poklali se između sebe, sve to treba na sudu politički i moralno utemeljiti, vođe strpati u zatvor i riješili smo problem. Tako je mišljenje jeftinije od kolodvorske kurve, ali ono funkcionira. Pazite, ono funkcionira. I ova knjiga ima svoj smisao da propita i donese gomilu podataka, ali meni se čini da ona ima puno viši smisao u pitanju što mi danas činimo da bi se othrvali nečemu što vrlo moćno funkcionira. Već 2 godine, što je to dakle što mi ovdje činimo? Prije svega što čine političke stranke desne političke orijentacije? Što čini stranka gospodina doktora Pašalića? Što je ona prije učinila? I prije je u zakonu o Hagu bila ona strašna točka ne zapovjedne, ne osobne, nego objektivne odgovornosti. I svi su to u Saboru pročitali i tamo je to potpisano u vrijeme vladavine onih stranaka koje mi smatramo da su naše, koje su nacionalne stranke. To je potpisano. Nije definirana suradnja sa Hagom. Potpisana je ta točka koja ostavlja mogućnost da baš svatko koji je primirisao taj rat bude tamo. Time je naravno otvorene su prostori da se upropasti jedna politika. Ali preko te politike upropaštava se Hrvatska država. Smisao Haga je uzeti Hrvatsku državu. I to Hrvatsku državu uzeti na način da je se politički, dakle dostojanstvo, da je se uzme obezglavi, a onda da se ona kupi. Bit međunarodne politike je raspolaganje viškom vrijednosti koji stvara jedan narod. A gospodo, ne samo ovi za koje mi vrlo jasno možemo reći, molim bez aplauza, jasno je da je predsjednik Hrvatske države Mesić A. izabran, B. jasno je da za nas koji se skupljamo, manje više se između svih sebe poznajemo, to jeste čovjek koji je intelektualni imbecil i koji je moralna hulja. Ne molim vas bez. Ali ostaje pitanje da u Hrvatskom saboru, kad taj čovjek, ne u Hagu, nego u Hrvatskom saboru, izjednači ili da opravdanje srpskoj ponudi u tome što su i Hrvati provocirali na razini najcrnije beogradske propagande, samo 4 hrvatska poslanika napuste Sabor. To je Kukavičuk. To je gospodo Kukavičuk. Poslije 3. siječnja dogodilo se da je ogroman broj hrvatskih intelektualaca, od kojih se previše očekuje da budu i moralni, intelektualaci uglavnom često i konformisti, tako dalje, posebice mnogi hrvatski intelektualci jesu konformisti, bez hrabrosti, koliko je to onda intelektualac bez hrabrosti, o tom potom. Ali ostaje činjenica da Hrvatski sabor, nakon izjava Vesne Pusić i cijene tamo njene ekipe, o zločinačkom ratu Hrvatske u Bosni i Hercegovini preko HVO-a, usprkos deklaraciji koju ima, ne napusti sabor i ne vraća se dok gospođu ne opomeni i dok to ne negira. To je Kukavičluk. Tu mi gubimo. Mi danas, pazite, mi smo danas pred činjenicom, točno kaže dr. Pašalić, da se mi možemo dovesti u poziciju sa oštrijom pozicijom prema Hagu takovu da će nas narod, nas generale koji će uskoro biti na novim listama, loviti da nas tamo odvede, jer će mu njegova pozicija koju će ovdje nametnuti biti teška. Pitanje je vrlo jednostavno. Ove godine je Hrvatska dužna otplatiti 2 milijarde i 100 milijuna dolara glavnice i 680 milijuna dolara kamata. Koja vlast koju bi danas preuzeli? Ako bi se bilo šta suprotstavljali međunarodnoj zajednici, a ova bi je prisila da to plati, na koji način će tada preživjeti i koji je njen odgovor? Drugim riječima. Mi danas ovdje pitamo što je to? A 2 godine se čekate, ja nisam čuo, osim par ljudi u HDZ-u, ni Valentića, ni Radića, ni bilo kakav projekt, bilo čega u Hrvatskoj, kako će izgledati kad gospodo dođete na vlast, potpišite se ispod toga što ćete vi točno poduzeti. Da narod zna kad kaže da, da će to biti to i da neće biti ponovo onog voluntarizma o kojem smo se mi razgovarali. Jer
Mi smo doživjeli danas i u vrijeme naše stranke, HDZ-a, popljuju cijelo novinstvo i odijum navuče na Hercegovce, na Kutu, na Kutuća. Nitko od vas ne zna koliko je novca otišao preko Zagrebačke banke, to vam ja garantiram. Nitko od vas ne zna kako se dogodilo u HDZ-u da veliki prka ministar postane direktor jedne banke koja je italijanska i koja je odnijela milijardu u portfelju na Jadran. Pa se sutra Međunarodni fond preko dvije italijanske banke pitanje ima li moći, a možda ima spriječiti gradnju autoputa, jer to ne odgovara ni njima zbog novca, jer ne mogu pokupiti onda što im treba, ni Italijanima da se mi povežemo. I tu će se voditi sutra borba oko onoga što Haag znači. Moralne prosudbe su lijepe, one pripadaju lijepim tekstima ili napisima, ali ja vas uvjeravam, današnja je politička borba u svijetu puno tvrđa, puno jasnija i puno je kompleksnija i puno tehnološkija. Moraju se postavljati jasnija pitanja, davati jasni odgovor, imati puno više hrabrosti nego što je mi ima. Hvala vam lijepa. Kako osim Haga mi u Rijeci imamo naše uznike. Evo, gospodine Orliću, pošaljite im pa neko više. Molio bih sada, molila su me da tri čovjeka za pjesmu. Kako je već vruće, daću jednome. Zvonimir Rolović pročitat će pjesmu Antona Gustava Matoša 1909. Molio bih te, izvolite. Ostala dvojica neka me ispričaju, obzirom da su to njihovi uraci. Gospodo, bez ljutnje, organizirajte tribine, zovite mladež, budite moderni, neće mladež ne doći na ovakve skupove. Ali ti skupovi moraju odgovoriti na način na koji oni danas misle. Nisu oni manje nacionalni od nas, nismo mi toliko bolji od nas, nego se radi jednostavno o tome da im moramo odgovoriti na način propitivanja svijeta kakav oni zaslužuju. Hvala. Pročitat ću ovu pjesmu zbog... Dođi pred mikrofon, ajde. Nisam naviknu. Ajde. Pročitat ću ovu pjesmu zato što je se fantastično uklapa u temu, jer mislim ima i sličnosti izvjesnih između 1909. i danas u smislu ajde, stramote kako su radnje. Čitaj, 1909. Na vješalima suha kao prut na uzničkom zidu, zidu srama, pod njom crna zločinačka jama, ubijstvo mjesta tamna kao blud. Ja vidjek negdje ladanski taj skut, jer tako lice ima moja mama, a slične oči neka krasna dama. Na lijepo mjesto zove me put. I mjesto nje u kobnu lupu skočih i krvavim si njenim znojem smočih, moj drski obraz kao suzama, jer Hrvatsku mi moju objesiše, ko lopova dok njeno ime briše za volju ne znam kome žbir u uzama. Eto me to. Hvala. Na kraju smo večeri i ostalo je još da pozdravim autora knjige koju vam toplo preporučam zbog strasti kojom je pisana. Zbog obilja podataka, zbog promišljenja. I zbog autora koji se u novije vrijeme ne bavi više svojim osnovnim zanimanjima, to su matematičke nejednadžbe, gdje je jedan od ponajboljih matematičara na svijetu sa poznatom zagrebačkom školom, koji se dakle sad pod nešto poznije dane posvetio istraživanju hrvatske povijesti na način svakoj hvale i poštovanja vrijedan. On će zaključiti ovu večer, a vam hvala. Drage Hrvatice i Hrvati, ja mislim da vi volite najviše taj pozdrav. Dame i gospodo, odmah da kažem, s obzirom da tu ima i mojih, iz ove moje škole, matematičke nazočni, neka se ne brinu, ja ću dalje raditi matematiku. Istina, oni bi više, mnogo više voljeli da ja radim mnogo više matematiku nego ovo, ali tako je vrijeme da moramo ipak raditi ovo. Ja ću samo ovo vrijeme iskoristiti da se zahvalim
ovima ljudima koji su na neki način pomogli da imamo danas ovu promociju ovakvu. I prije svega zahvaljujem se svima vama što ste svojom nazočnošću uvećali ovu promociju. Zahvaljujem se svima koji su omogućili samu promociju, prije svih, znači tu je hotel Panorama, gospodin Leko, Teknozavod, gospodin Marušić, poduzeće Unim i gospodin Penalić, a i mnogi drugi su se angažirali da bi se u stvari obavijestila javnost na taj način da je bilo moguće uopće da budete ovdje nazočni u ovom broju. Također se zahvaljujem i našim pjesnicima koji su ili pročitali pjesme koji su namjeravali, pa im jednostavno zbog ove vrućine nismo dali šansu da željeli su da uveličaju ovaj skup. A naravno najviše se mora zahvaliti samim promotorima. Prije svega, znači, govorio je gospodin Željko Olujić, a on je, kao što ste čuli, napisao predgovor o ovoj knjizi. U stvari, napisao je jednu znanstvenu raspravu o Haškom sudu. I u stvari, malo me je na taj način zaskočio jer je učinio da sve ostalo u knjizi bude, da tako kažem, ambalaža za tu izvrsnu raspravu. Ali ipak moja je zasluga što sam ga uspio natjerati da je napiše. Znate kako to ja radim, moji suradnici mene zovu Josip zvani Grozni. Toliko dosađujem da je bolje raditi nego trpiti moju dosadu i moj. Tako da sam ja njemu stalno, zvao sam na telefonu svakih par dana i na kraju on nije imao vremena, valjda vjerojatno je noć upisao. Dva Dubravka. Akademik Dubravko Jelčić i književnik, bolje reći, karizmatični glavni urednik Hrvatskog slova Dubravko Horvatić. Nekad, naravno, karizma ostaje za uvijek, jel? Oni nisu slučajno danas ovdje. U biti oni su krivci. Što se moji testovi počeli mnogo češće tiskati u Hrvatskoj, jer sam u biti po njihovom nagovoru, oni su stvari na neki način omogućili da sam ja počeo svoje vremeno iz Australije redovito pisati na moja pisma iz Australije, a po povratku sam nastavio tu intenzivnu suradnju i sa Slovom i sa Upanom Tjednom u onoj toista slobodnoj Dalmaciji i sa Fokusom. Ali kad mislim od njih, u stvari ne mogu ništa još reći nego što je jednom rekao moj brat njima. On je tu nazvrčan, pa ako nije točno tako, onda da možemo ispratiti. Rekao je, gospodo, ja bih vas čitao i da pišete jelovnik. Naravno, zahvala sam i doktoru Ivicu Pašaliću zato što je promovirao u moju knjigu. A u stvari tu ja imam neki interes, znate, kako je doktor Pašalić u današnjoj Hrvatskoj kriva za sve, ja automatski imam izgovor za one kojima se moja knjiga neće sviđati. Hodje u kuk. Nažalost, jedna moja kolegica nije mogla doći i kasno je bila promocija, pa mi je poslala pozdrav i zaželjela dobar uspjeh na ovoj promociji, pa ovako piše. Baš bih rado došla, ne samo zbog tebe pa se smije, to moram reći, jel? Nego da čujem tog Pašalića, onako živo. Svidilo mi se kako ga je Bolković nedavno nazvao, kaže. Jedan je doktor, sve ostalo su sestre. General Slobodan Praljak nije samo izvrsno vodio ovu promociju, već je napisao prvi pregovor u knjizu. Njegov prijete Haškim sudom još negdje od 1995. godine. Ja nedavno sam, opet je bio nedavno u tisku, ja sam bio u Australiji, promovirao sam srpski mito Jasenovca, ali englesku. I onda sam naravno ja odmah to reagirao sam, čim sam to pročitao i napisao sam jedan tekst, u spremnosti izašao, ime ga i u ovoj knjizi, kažao tu isto ovako. Pa nije mi slučajno da se na ovim optužnicama iz Haga spominje general Praljak.
Ovaj naš general, bivši redatelj, uspješni gospodarstvenik, čovjek koji je završio 3 fakulteta, jedan od njih je elektrotehnički, stalno upozorava na tu prljavu ulogu suda u Hagu i dokazuje da su Hrvati u BiH u mnogo gore položaju danas nego što su bili u Jugoslaviji. Doista sam ponosan što je moju knjigu za Hrvatsku Zagrebu promovirao s profesora dr. Miroslava Tuđmana, akademika Dubravka Jevčića, upravo i general Slobodan Praljak. A čovjek takve biografije najviše posjeća na onom kome je moja knjiga bila posvećena, oca Hrvatske države dr. Franje Tuđmana. Optužiti Praljka slično je bilo svjetskih moćnika da optuže Tuđmana. Dok je bio živ nisu smjeli osuditi ni generala Baškića, a kamoli Tuđmana. Pričali su svašta protiv njega i ovdje na Ostravskoj TV. Tako su kolege upitali moju kćer o tome, on je tamo razošla prodaje knjige tamo u kutu. Rekla im je, ma koga oni optužuju? Naš predsjednik je napisao više knjiga nego što su vaši političari u životu i pročitali. Ubiće me doma što sam bilo odmijenio. Tako će generala Praljka danas optuživati oni koji mu nisu dostojni ni ovi ljubiti. A u bordelu rade i samo takvi, zar ne? U stvari čini mi se da tužitelji i suci u Hagu itekako dobro znaju za generalove nastupe i da se u ovom slučaju najbolje vidi kako je u tom sudu sve okrenuto naopako. Naime, umjesto da se general boji optužiti za navodne ratne zločine, jer vidi kako tom sudu istina ne znači ništa, pa nevine ljude osuđuju na drakonske kazne, tužitelji i suci se boje suočiti se s generalom jer znaju koliko će ispati glupi i smiješni. A u stvari, kad sam radio ovu knjigu, imao sam 2 velike borbe. Prvo je bilo uključiti baš sve tekstove, zbog toga što su neki tekstovi ušli u neke moje nove knjige. Ili ne. S obzirom da ova rasprava koju je napisao gospodin Olujić i oni moji tekstovi koji su u zadnje vrijeme samo napisani, možda bi bilo dovoljno. Ipak se odlučio da ipak uđe sve, ipak knjiga je o Hagu, dobro je da uđe, počeo od onog mog teksta iz 96. godine pa sve do zadnjeg onog mog govora na trgu koji je bio osvjedozvonilo. Taj je završni tekst. Ali to me uvjerilo neki dan, sad je razgovarao sa jednim kolegom na fakultetu, poslao mi je jedan prijatelj iz Kanade, e-mailom mi je postojan članak i sad zaokružio, pogledaj ovo šta je ovaj. I sad ja pogledam šta mi on zaokružio, a to je bilo onaj tekst kineskog filozofa i pisa Sun Tzu-a, kojeg sam ja i spominjao u knjizi za Hrvatsku i ovdje u predgovoru ove knjige. Tako da u biti taj kolega iz Kanade, iz Princeina, imamo mi veze preko e-maila, vjerojatno je upravo iz mog članka to i prepisao. Druga dvojba je bila naziv knjige. Da li treba ili bolje staviti sramotni sud u Hagu ili onaj koji se ovdje više spominja možda večeras, borbe u Hagu. A u stvari... Isto mu dođe. Sad je već gotovo. Ali u biti, mislim da oba naziva izvrsno odgovaraju, jer je to upravo potvrdio gospodin Budiša kada je nedavno upozorio na ono što je Carla Del Ponte rekla predsjedniku vlade Graniću, potpredsjedniku vlade Graniću, da se današnjim hrvatskim vlastima sigurno politički odgovarati optužnice protiv baš generala Ademija i gotovo. Iako sam se ja odlučio za prvi, ipak knjiga ima oba naziva, vjerovali ili ne, zahvaljujući izvrsnom rješenju naslovnice koji je osmislio akademski slikar Gordan Orešić, izradio zajedno sa gospodinom Sinišom Mazurovićem. Okrenemo knjigu i složimo ove pazle. Vidjet ćete da piše Bordel u Hagu. Hvala Gordanu i Siniši na ovoj izvrsnoj naslovnici, a vama svima još jednom hvala što ste bili večeras s nama. Oni koji su kupili knjigu, ja ću to ovdje da potpišem. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa.